Urbanistički plan uređenja turističke zone Orašac, Vrtovi Sunca, donesen je još 2006. te je ta zona tada definirana površinom od 30 hektara i kapacitetom do 1700 kreveta. Izmjenama prostornih planova grada i županije, zona je proširena na 36 hektara, a kapacitet joj je povećan na 2500 kreveta. Odluka o izradi izmjena i dopuna koje su predstavljene danas na javnoj raspravi donesena je na sjednici gradskog vijeća u studenom 2018. Ono što je napravljeno izmjenama i dopunama jeste da su redefinirani uvjeti i načini gradnje unutar zona A i B sukladno novim potrebama u prostoru. Dodana je nova zona B1 na proširenom dijelu građevinskog područja. Planirane su uslužne djelatnosti te zvjezdica kao jedna nova namjena i planirani su sadržaji u funkciji turizma, a to su odmorišta, parkovi i pješačke staze. Proširene kapacitet turističke zone, ukupno 2500 kreveta, je preraspodijeljen na način da se unutar obuhvata izmjena i dopuna planira kapacitet od 840 kreveta. Ova javna rasprava pobudila je manji interes javnosti od one vezane za Anuncijatu, no svoje primjedbe imao je Perovićan. Po mom slobodnom uvjerenju, kod izgradnje hotela, tamo dogodila jedna prostorno-urbanističko-arhitektonska nakasa sa mora, kopna i zraka. I ona je prvi ozbiljni devastirajući element u tom prostoru. Vičan je iznio svoje prijedloge, to jest zahtjeve za izmjenama unutar urbanističkog plana uređenja. Prva primjedba jest da se u zoni A se dozvoli na njegovoj sjeverozapadnoj strani 6 etaža. Drugi moj zahtjev odnosi se da budući investitori u zoni B i B1 smjeste svoje objekte, ne zaklanjaju, ne priječe vizualni pogled budućem objektu u zoni A. Vičanu je odgovoreno kako će se svi njegovi prijedlozi razmotriti kao i svi prijedlozi koji dođu pisanim putem, obzirom kako se za raspravu nitko osim čelnika DDS-a nije javio. Javni uvid u prijedloge izmjena i dopuna moguće je izvršiti do 29. srpnja u prostorima Luže.